Srdačan pozdrav, dragi gledatelji, dobre vam večeri i dobrodošli u večerašnju Zapadnu stranu. Krenut ćemo malo izmjenjenijim redom, naime krenut ćemo sa temom koja je aktualna ne samo u Hrvatskoj, već i u cijelom svijetu, dakako riječ je o koronavirusu. Donosimo vam integralnu snimku netom održane konferencije za medije Stožera civilne zaštite Istarske županije u kojoj se govori o prvom slučaju koronavirusa u Istri. Pogledajte integralnu snimku konferencije Stožera civilne zaštite. Ja, dobro večer svima. Kao što smo danas u 13.30 i najavili, u slučaju rezultata koji je stigao danas popodne, ukoliko rezultat bude pozitivan što se tiče osobe koja je jučer hospitalizirana, da ćemo odraditi ovu konferenciju za novinare. Danas, osim nas koji smo tu kao više manje ovih dana stalni članovi, znači načelnik stožera, gospodin Kozlevac, voditeljica službe za epidemiologiju, doktorica Jasna Valić u zavodu i u današnjem slučaju, evo, ravnateljica opće bolnice Pula, doktorica Irena Hrstić, koja će dati informacije što se tiče osobe koja je pozitivno, odnosno hospitalizirana jučer u općoj bolnici Pula. Evo, ja bih za početak dao riječ gospodinu Kozlevcu kao načelniku kod svih ovih mjera i promjena koje su tijekom popodneva se desile. Da, ja vas sve skupa pozdravljam. Dakle, nakon preskonferencije koju smo imali danas, bila je sjednica Nacionalnog stožera civilne zaštite koji je donio određene mjere koje se odnose na postupanje i rad stožera civilne zaštite na nižim razinama, odnosno svih nas. Ono što bih htio istaknuti je da su zaoštrene određene preporuke i ono što je za nas posebno interesantno je da je ograničen ulaz na neki način osobama, talijanskim državljanima koji dolaze iz regija, odnosno onih crvenih područja koji su ugroženi. Ograničen je na način da kad dođu na granicu, bit će im ponuđeno ili 14 dana karantene ili se vraćaju u svojim mjesta od kojih su krenuli. Znači, na taj način, mi smo po odluci stožera civilne zaštite stavljamo noćas u funkciju karantenu, znači od sutra ujutro karantena će biti u funkciji sa svime time što ona nosi, to je autonomno, znači objekat u kojem će ljudi koji su zdravi, a suspektni, jer dolaze iz tih područja, boraviti 14 dana. Organizirali smo svu logistiku i sve je to riješeno za sada. Policija će ih pratiti sa granica, ako su sa svojim automobilima, ako ne znam kako, ćemo morati organizirati prijevoz. I ja se duboko nadam da će većina izabrati ostanak u domicilnim mjestima, da će se vratiti u mjesta, odnosno neće ni kretati na put. Ok. To je to. Druga stvar koju smo pripremili je ta da ćemo od sutra, znači zajedno sa svim drugim kolegama, provoditi određene mjere koje će, u smislu naputaka i preporuka koje su, ajde bi rekao, nisu oštrije, nego su malo radikalnije od ovih mjera koje se donose na razini države. I ja moram reći da ćemo mi kao stožer civilne zaštite županije zatražiti od nacionalnog stožera pooštravanje mjera koje se odnose vezano za naše susjedstvo. Jer nije ista situacija svuda u državi, kao što ste čuli danas i načelnik stožera Primorsko-goranske županije, mi ćemo isto tako tražiti da se te mjere pooštre. Po nama ih je već trebalo donijeti, ali nikad kasno. Prema tome, mi dalje imamo migraciju dnevnu ljudi, tjednu, imamo te osobe koje brinu o staroj populaciji i tako dalje. Ako vidite šta se dešava u Italiji, onda je to itekako rizična situacija. Sutra će stožer imati sastanak sa gradonačelnicima i sa županom i dogovarat ćemo dalje mjere. Što se sada mijenja u odnosu kod nas? Ništa. Nastavljamo dalje funkcionirati, raditi na način da spriječimo bilo kakve nove događaje, ali o tome da li ćemo uspjeti, kako ćemo uspjeti, to je struka koja će nam reći. Što se tiče stožare, logistički više manje je sve spremno, svako će odrađivati svoj posao. I ja bih još jedan put zamolio na vas i apelirao
da prenesete da se građani pridržavaju preporuka i uputa. Od pranja ruka, koliko to god izgleda bedasto ponavljati toliko puta, ali je itekako korisna mjera. Itekako korisna, ne se rukovati, ne ići na mjesta gdje se skupljaju ljudi. Ova mjera danas 1000 ljudi. Ok, 1000 ljudi, ali mi predlažemo da nigdje ne idu ljudi, da čak ne idu pogotovo starije osobe na nikakva druženja. Bilo bi najbolje da ne idu ni u štariju ni kafiće, da sačekaju da se, pogotovo ovi koji su rizični, da se potpuno udalje od kontakata koje mogu imati. Kod nas još uvijek ima kretanja i državljana iz Slovenije i Italije, i prema tome zaočekivati je da još uvijek smo rizični za proširenje i dobro smo izdržali do sada. Da ja dalje ne dužim, dajem riječ, vraćam riječ ravnatelju Zavoda za javno zdravstvo. Smijemo pitati odmah 2 detalja, da ne zaboravimo. Izvolite. Prvo, karantene, rekli ste, gdje će biti te karantene, i drugo, pooštravanje mjera, koje mjere točno će biti? Dozvolite da ćemo karantenu zadržati u tajnosti. Dobro. Koliko god to možemo, jer ne želimo da ispred karantene ljudi koji su tu ni krivi ni dužni izgleda tako kao večeras ovdje. Prema tome, ljudi moraju imati svoj mir, imat će psihološku pomoć, angažiran će biti Crveni križ, policija će čuvati objekte, kuhanje i sve. Oni, to su zdravi ljudi, bilo tko od nas može doći tamo. Prema tome, tim ljudima treba osigurati mir, a vjerojatno će imati i problema nakon 7 dana, 10, biti miran tamo u tom objektu i čekat 14 dana da li je bolestan ili ne. Tako da dozvolite, bilo bi dobro da to svi skupa štitimo, taj objekat, Istra je mala, ali u osnovnom da štitimo to upravo radi mira tih ljudi, tu će biti žene i djeca, moguće. A što se tiče drugog pitanja, preporuke će biti, kao što je do sad govorimo, preporučamo nikome da ne ide nigdje više na izlete, ni da idu na putovanja. Sugeriramo da niko ne ide u Italiju više bez potrebe, apsolutne. Ja znam da su mnogi ljudi potrebni i novaca i teško žive i tako dalje, to je mi bio spas, ali čujte, sad mora svako izabrat između zdravlja i nečeg drugoga ako može. Tu je puno ljudi pogođeno, ja znam taj teritorij, ljudi rade tamo i boje se ako ostanu doma mjesec dana, dva, da će dobiti otkaz, da više neće raditi. I mi imamo dnevne migracije, to je, znate, nije tajna, nekoliko tisuća ljudi je u tim migracijama, pogotovo, pa cijela Istra, ali pogotovo od pola prema gore, mislim, to je, dnevno su kolone svako jutro koji idu tamo, sugeriramo da ne idu tamo više, da se ne ide na nikakve izlete, na skijanja, na manifestacije i obrnuto da se tu ne održavaju nikakva druženja, manifestacije sportske, kulturne i bilo kakve. Ne samo više, to je već se podrazumijeva ako su ljudi iz tih područja, ne rizičnih više nego iz Italije. Friuli, Venecija, Giulia trenutno nije crveno, međutim sad je pitanje će doći sutra u crveno ili ne, nego da uopće se izbjegava bilo kakve dolasci tih ljudi, ali da se izbjegava i naša migracija prisustvovanja takvim događajima, zato što je sad velika mogućnost kontakata. Evo. Ja se ispričavam, još smo na fazi preporuke i odluke donosi Vlada. Nacionalni stožer za civilnu zaštitu donosi, neće biti zabrana, nego će biti proglašenje epidemije, a onda su sve te mjere koje se odnose i na moguće zabrane, sprečavanja i tako dalje, moguće dekretom, jer se derogiraju pojedini propisi. Mogu samo, ako mogu. Znači, županijski stožeri civilne zaštite mogu davati, izdavati preporuke ovisno o situaciji na svom području. Znači, na nacionalnoj razini nemate zabrane ni okupljanja, odnosno danas je donesena ona mjera što se tiče određenog broja okupljanja i tako dalje, ali recimo sam postavka je tako da svaki županijski stožer civilne zaštite, ovisno o procjeni situacije, sugerira organizatoru preporukom da li da se nešto drži, ne održi, ili odnosno ponašanje stanovništva u tom području. Da. Pa to je točno, da znači to je to zaoštravanje preporuka. Do sada je bilo nemojte, ne znam, iz područja rizične i tako dalje, ali sada je sve rizično više manje i sugeriramo, jer to su mjere koje utječu na mogućnost širenja virusa
i njegovo sprječavanje u biti širenja. Prema tome, ako nemamo kontakata, što manje kontakta, to manja vjerojatnost da će neko oboliti, da će se virus širiti. Hvala. Izvolite. Hvala načelniku stožera. Onda bi se vratio na ovaj slučaj koji je zapravo osobu koja je jučer hospitalizirana u općoj bolnici Pula. Danas je testiranjem stigao nalaz tijekom poslijepodneva pozitivnom. Znači imamo prvu oboljelu osobu dokazano, laboratorijski dokazano od koronavirusa i po svemi tim protokolima to je jedino mjerodavno, znači laboratorijski nalazom. Kad se utvrdi, to je znači osoba prva koju imamo oboljelu. Oboljela osoba o kojoj se radi, to je osoba koja je stara 40 godina. Stara 40 godina, osoba koja radi u Italiji. Znači, radila je u Italiji osoba kao ugostiteljski radnik i to je radila u području koje nije trenutno značeno kao rizično područje. Epidemiološkim anamnezom ustvrdilo se da je ta osoba bila u potencijalno, odnosno bila je u realnom kontaktu sa oboljelom osobom koja je radila u tom istom objektu. Osoba se vratila u subotu na večer, odnosno sa subote na nedjelju u Istru i pošto se radi, mogu stvarno reći osobama koje se nekorektno, nego prate situaciju, odmah se javila službu za epidemiologiju jučer ujutro u 8. ožujka gdje je iskontaktirana i pošto je imala simptome, blaže simptome, to će doktorica Hrstić o tome reći, kad su se povezale stvari od kuda dolazi sa eventualno mogućim epidemiološkim kontaktom sa oboljelom osobom, osoba je upućena u opću bolnicu Pula u odjel za infektologiju gdje je bila i primljena. Osoba je tijekom kontakta, odnosno putovanja s područja Italije, bila u kontaktu sa još jednom osobom, radnikom koji radi u istom pansionu, isto s područja Istre, koja je jučer tijekom dana bila urednog zdravstvenog stanja i bila je stavljena od strane epidemiologa u samoizolaciju. Danas je ta druga osoba došla do blagog poremećaja respiratornih simptoma i ta osoba zbog kontakta sa već ovom osobom koja je bila jučer hospitalizirana, također tijekom popodneva je stavljena, odnosno primljena je na odjel za infektologiju opće bolnice Pula. Znači imamo dvije osobe trenutno u općoj bolnici Pula koje su, oni su povezani, to su međusobni kontakti koji dolaze s istog mjesta. To su radnici ugostiteljski koji su radili u pansionu jednom u Italiji koje nije rizično područje, koji su bili u uskom i bližem kontaktu sa oboljelom osobom u tom istom objektu. Nakon zatvaranja tog objekta oni su se vratili kod nas u Istru. Evo, to je recimo, to su informacije o samim osobama, epidemiološke informacije što se toga tiče. Kolegica Valić će poslije reći nešto o načinu obrade kontakata i sve što je već napravljeno jučer, a ja bih prije toga dao riječ doktorici Hrstić, ravnateljici opće bolnice Pula, u vezi zdravstvenog stanja ovo dvoje pacijenata koji se nalaze. Evo, ja bih vas pozdravila isto. I zahvala na dolasku. Rekla bih da i pacijent koji je jučer primljen u bolnicu i pacijent koji se danas javio i hospitaliziran su klinički dobro, da imaju vrlo blage simptome. U ovom trenutku iskazuje prvi oboljeli samo blagu temperaturu, to podrazumijeva 37 sa 3,4, znači nije išla iznad temperatura, a danas primljeni pacijent sa blagim respiratornim smetnjama, odnosno sa kašljem. Nijedan ni drugi nemaju ni jednu životno ugrožavajuću tegobu. Smješteni su u odjel za zarazne bolesti opće bolnice Pula, odjel je za potrebe još od ranije, upravo za potrebe liječenja pacijenata oboljelih od koronavirusa, potpuno ispražnjen, znači nije u kontaktu sa drugim pacijentima. Osoblje odjela je upoznato sa načinu postupanja sa oboljelima, tako da se pridržavamo svih mjera koje smo do sada imali prilike naučiti i svi zaposlenici su o tome upućeni.
u kontaktu kada bude liječnik, on u principu je u potpunosti zaštićen prilikom pregleda potencijalno oboljele i kasnije dokazane ili nedokazane, i liječnicima, medicinskom osoblju isto tako omogućeno da nakon pregleda imaju vrijeme, odnosno prostor gdje se vrši takozvano provjetravanje u zadovoljavajućem vremenu, da se ne bi slučajno kasnije pokrenula daljnja procedura prenosa infekcije. Za sada bi to bilo sve u principu o samim oboljelima. Znači ovoj drugoj osobi koja je danas hospitalizirana također je uzet uzorak. Uzorak, točno. Dakle, danas osoba koja se javila uzeti uzorak, poslati u kliniku za infektivne bolesti. Čim budemo imali rezultat ćemo vas i informirati. Velika je vjerojatnost po kliničkoj slici obzirom na sam kontakt kakav je bio da sa velikom vjerojatnošću možemo očekivati, ali kako je rekao dr. Stojanović ranije, da jedino potvrda nalaz može biti dokaz bolesti. No, prema epidemiološkim podacima i samom, da tako kažem, blizinom kontakta kako je bila, lako moguće da će uskoro biti i drugi pozitivan. Da li znamo s koliko osoba su oni bili u kontaktu samo u to kratko vrijeme za vikend, recimo? Doktorica Valić će reći detaljnije. Što se tiče obrade kontakata i procedura koja slijedi nakon dokazanog pozitiviteta, odnosno mjere koje su poduzete od subote i prema kontaktima koje će biti mjere koje su poduzete. Možete reći točno iz kojeg je grada? Iz područja Labina. Znači, to je... Ne, on u Italiji, u taj pansion, u kojem je grad, u kojem je... Iz Alto Adige. Da. Da, regija Bolzano. Evo, da, mi znamo koliko je osoba bilo u kontaktu. Prvo, voljeli je bio u kontaktu samo sa ovim svojim prijateljem s kojim je i došao u autu, tako da je automatski nakon hospitalizacije prvoga ovaj drugi odmah stavljen u samoizolaciju, a on je bio u kontaktu samo sa svojom obitelji, tako da će nakon prijema njega u bolnicu 4 još osobe biti stavljene u samoizolaciju. Ovdje se radi o kontaktima visokog rizika. Mi smo i do sada radili samoizolacije kad su ljudi dolazili iz tih krajeva za koje znamo da su rizični, ali ovo je potvrđeno pozitivan slučaj, ovaj prvi, tako da su to kontakti visokog rizika. Ovdje imamo kod drugoga oboljelu osobu i imamo kontakt sa pozitivnom, znači isto se radi o velikom riziku. Onda se zdravstveni nadzor radi na način da te osobe, sve koje su bile u kontaktu, su 2 tjedna kod kuće, ne izlaze vani, dnevno 2 puta mjere temperaturu i jednom dnevno su u kontaktu obavezno sa epidemiologom. Ako kroz ta 2 tjedna oni ostanu zdravi, sa 14. danom nadzor završava, znači da nije došlo do zaraze i nije došlo do oboljevanja. Ako tijekom tih 14 dana krenu nekakvi simptomi nalik na taj respiratorni infekt, znači temperatura, kašalj, grlobolja, onda se i njih smatra potencijalno zaraženim i radi se ista procedura, hospitalizacija, uzimanje briseva i čekanje nalaza. Znači ovaj prvi oboljeli ima familiju, ovaj drugi nema? Ne, obrnuto. Prvi je došao sa drugima, drugi ima sada su te osobe. I sreća je da su oni zajedno došli u jednom autu, da su se odmah javili, da su stvarno potpuno odgovorno sve odradili, i tako da i obitelj je imala vrlo minimalni kontakt jer oni su oboje već znali da su bili u tom visokorizičnom kontaktu u Italiji i bili su dobro informirani. I to je ono što cijelo vrijeme govorimo, da bi ljudi trebali postupati prema uputama struke. I ono sve što smo danas već rekli, da je najbolja mjera prevencije je ta jedna izolacija dok ne prođe to kritično vrijeme za mogućnost prenosa virusa sa jedne osobe na drugu. Da, to rizično vrijeme, ako smijem pitati, svašta se može pročitati na internetu. Sad mislim konkretno na virus i na njegovu prirodu. Je li to što da se možda možemo radovati ako malo skoče temperature, da će oni... Aha, vi govorite o vremenu okoliša. Dakle, to službeno, takvu informaciju mi nemamo. Što to znači? Da bi sa zatopljenjem epidemija nestala. Takve informacije službeno nema. Ali
to je rekao i generalni direktor Svjetske zdravstvene organizacije, da se ne treba radovati ljetu jer da ne znamo kako će se virus ponašati. Zadnja pandemija 2009. gripe je krenula upravo u ljetnim mjesecima. Tako da tu trebamo biti oprezni i vidjeti što će nam donijeti naredni dani i mjeseci. A nakon slučaja korone, u nešto kraćem izdanju, u večerašnju zapadnu stranu, otvorit ćemo sa sportom. Da se malo opustimo, da bude tema ležernija, govorit ćemo o hrvanju. Sa mnom su večeras moji dragi gosti, članovi hrvačkog kluba Istarski borac. Krenut ću ih predstavljati redom sa moje lijeve strane, član uprave Mario Peruško. Dobro vam večer, dobro nam došli. Dobro večer vama i gledateljima. A onda ćemo sa djecom, pa ćemo na kraju doći i do trenera. Sa nama je Dario Knežević. Dobro ti večer, dobro nam došao. Tu nam je i Saša Babić. Dobro večer i tebi, dobro nam došao. I sa nama je i Mara Perković. Dobro večer, dobro došao. A tu nam je i trener, glavni trener u klubu Nebojša Džombić. Dobro večer i vama. Dobro nam došli. Dobro večer. Možda odmah da krenemo sa pričom što je važno istaći i reći kada govorimo u uvodu o hrvačkom klubu Istarski borac. Što je u uvodu? Pa mi smo sebi zadali ciljeve prije nekih 2-3 godine da smo okrenuli rad kluba prema mlađim uzrastima. Stavili smo se neke zadatke, ciljeve i mogu vam reći da polako da smo ispunili i više od očekivanoga. Možda kada kažete i više od očekivanog, što to podrazumijeva, kako ste zadovoljni sa rezultatima Mališana? Upravo o tom, to sam htio da kažem. Rezultati su došli sa radom. Napunili smo dvoranu djecom. Samim tim su došli rezultati. Imamo prvake Hrvatske, imamo 30 takmičenja godišnje. Obiđemo sve zemlje u regiji, u inostranstvu, međunarodna takmičenja prvenstva Hrvatske. Nismo se vratili ni s jednog takmičenja bez medalja, što stvarno daje nam vjetar u leđa za dalje rad. Vidimo da je večeras među ovom trojkom koja je sa nama i jedna djevojčica. Kakva je situacija u klubu? Koliko znači i uključivanje djevojaka u hrvanje? Znači puno. Znači puno s obzirom da Hrvatski olimpijski odbor inzistira na uključivanju što više curica i dosta se ulaže u žensko hrvanje. Tako da smo i mi na tragu toga. Otvorili smo vrati za curice i polako vidimo da stižu rezultati, stižu djeca. Zadovoljni smo. Koliko je još djevojaka uz Maru ili je ona jedna? Imamo nešto smo imali seniorskih. Andreja Rojnić nam je bila prije godinu dana sportašica grada Pule. Mara Perković nam je druga u Hrvatskoj za početnike. Imamo još 2-3 curice koje treniraju. Onda najbolje da krenemo odmah sa Marom. Kako je tebi u klubu? Kako se izboriti za svoje mjesto među svim ovim dečkima? Dobro mi je u klubu. Zabavljamo se, putujemo, igramo se i lako mi je prilagoditi se uz dečke. Stalno se družimo i sve to. Koliko dugo treniraš i zašto si odabrala baš hrvanje? Treniram 2 godine i odabrala sam hrvanje jer mi je bilo zanimljivo kad su ga prikazali. Koliko puta tjedno su treninzi? 3 puta. Voliš hrvanje? Da. Bravo. Saša, isto pitanje, evo koliko dugo si u hrvanju, zašto si odabrao hrvanje kao sport? Hrvanjem se bavim već 5-6 godina. Hrvanje sam odabrao zato što sam mi je tata pokazivao neke borbe. I meni se jako svidjelo, a inače kao manji sam previše bio aktivan i onda sam se upisao pošto je malo jači sport. Vjerujem da ovdje imaš puno prijatelja, da se lijepo družite uz sve treninge, je li tako? Da. Isto pitanje evo i za Darija, zašto hrvanje? Hrvanje zato jer ja više volim tako borilačke športove jer se tamo upucam i ful mi je dobro tamo. Koliko dugo si u hrvanju? 6 godina. Koliko? 6 godina. Evo, može da nam onda ti si najduže od svih njih, da nam izdvojiš neki najdraži, najbolji rezultat, najljepše putovanje. A meni najljepše je bilo prošle godine u Češkoj. Možda neki rezultat, imaš li trofeja? Došao sam treći. Bravo, super rezultati. Ovo je zaista ponos hrvanja, ovi mladi naraštaji. Evo, Mario, da čujemo i od vas kakva je situacija u klubu, kako teku treninzi, u upravi ste, kako se snalazite? Obično kad dođu sportaši, onda je uvijek borba. Borba sa financijama, sa terminima, kako je kod vas? Pa, zadovoljavajuće. Ja ne sudjelujem u pogonu samom što se tiče vježbanja. Tu je Nebojša Džombić i Daniel Bošković.
više sam uključen kao administrativna potpora i organizaciji jednog lijepog natjecanja koje smo pokrenuli prije 3 godine i kojeg sad trebamo držati 30.5. I zadržali smo se u tom natjecanju, nije se zove se Arena Open, i zadržali smo se nekih 300 natjecatelja iz 8 zemalja i 40 klubova, obzirom da bi povećanje broja natjecatelja povećalo i naše troškove. I moram priznati da u tome nam je grad Pula dosta pomogao, obzirom da kao i svi klubovi se dosta naslanjamo u radu na proračun grada Pule, a kako bi zadržali tu participaciju djece i roditelja na što nižoj financijskoj razini, znači što niže članarine, a što veća, a može se reći, usluga, ali da ta djeca imaju što bolje uvjete. Očekujemo i ove godine da ćemo držati turnir i pored ovih nedaća medijskih i zdravstvenih koji su nas zatekle, nadam se da će situacija smiriti tako da možemo nastaviti sa našim natjecanjima. Inače, odlučili smo se za to natjecanje kako bi pred domaćom publikom, pred roditeljima djece, ta djeca mogla nešto pokazati, a i da nam jednim dijelom uštede troškove putovanja. Inače, dečki koji putuju sa njima odrade nekih, kao što je rekao Nebojša, 30-ak turnira godišnje i to iziskuje onako dosta jedan velik angažman. Tako da smo malo se preorijentirali na, kako se kaže, domaću publiku. Praksa jeste za te mlađe dobne skupine da domaćin osigurava smještaj za gostujuće ekipe, što nama naravno malo otežava organizaciju turnira i povećava troškove, ali kao što sam rekao, u tom segmentu nam je grad Pula izašao susret. U ovim se razgovorima spominju izvrsni uvjeti za rad. Sa čime raspolažete, imate i svoju dvoranu, kako ste zadovoljni sa uvjetima i sa masovnošću koju ima Hrvanje u Puli? Sa uslovima smo više nego zadovoljni. S obzirom na stanje drugih klubova u Hrvatskoj, mi imamo našu dvoranu na raspolaganju 24 sata. Samim tim možemo da posložimo termina koliko imamo potrebe za tim, vremenske, kad nam odgovara, što je jako bitno. Oprema prateća za hrvanje su lutke za bacanje, konopci, te sve stvari. Znači, sa svim tima smo osigurani i imamo stvarno više nego dobre uslove za treninge. Samim tim olakšava rad nama trenerima, da se više posvetimo drugim stvarima masovnosti, što nam je jako bitno, jer iz masovnosti uvijek dođe pojedinac, njih više pojedinaca koji naprave dobre rezultate. Kako ste zadovoljni općenito koliko je Hrvanje zastupljeno u državi, a onda i u Istri? Kako, što napraviti da se još više omasovi? Koliki je interes kod mladih za Hrvanje? Pa sve više. S obzirom na neki period posljeratni, Hrvanje kao Hrvanje malo stagniralo, međutim, sa rezultatima naših seniora na međunarodnim takmičenjima, po gradovima se dosta toga, kako zove, počelo odvijati. Svaki klubovi organizuju svoje međunarodne takmičenja. Vidimo sve više i više djece po svim takmičenjima. Kako ste zadovoljni rezultatima? Evo, možda da nam se pohvalite odličijima, kako je u kojoj kategoriji? Najviše interesu naši rezultati. Naravno, reprezentacija na prvom mjestu, ali naš klub je taj koji vodimo i za koga se brinemo. Možemo se pohvaliti sa uzrastom za dječake, dva prvaka Hrvatske, Jure Rajković do 44 kg i Sergej Petković do 36 kg. Dario je bio treći u Hrvatskoj. Seniori, imamo i seniorskih medalja, Marija sin Roko Peruško, drugi u Hrvatskoj u slobodnom stilu. Imamo u seniorsku 3. mjesto, također medalju 3. Anel Balektarević. Sve u svemu, za jedan klub to su dobri rezultati. Ne nabrajam sad međunarodne takmičenje, pošto bi potrebalo. Spomenuti Arena Kup, kakva su očekivanja ove godine? Vjerujemo da će se održati do svibnja, ima još vremena. Kakva su očekivanja? Kada bi zadržali nivo od prošle godine, mi smo više nego zadovoljni. Što je rekao Mario, 300 nešto djece bilo na takmičenju. To je u rangu Hrvatske jedno od jačih takmičenja došlo. Ovo će nam biti 3. turnir, nadamo se da će postati tradicionalni. I to je ono što nam je bio cilj, da približimo Puli, pulskoj publici, i da naša djeca hce hrvu pred svojim roditeljima, pred svojim prijateljima,
To nam je bio osnovni cilj Arena Kupa i više smo nego zadovoljni odazivom svih drugih klubova iz inostranstva i iz naše Hrvatske. Kada govorimo o državnom rangu, o državnim natjecanjima, ko vam je najveća konkurencija, kako kotirate? O državnim? Zagreb ima, ima veliku masu Hrvata. Znači Zagreb kao grad, tu su tradicionalno Petrinja, Varaždin, Slatina. Svi imaju svoje prednosti i mane. Mi smo tu da se borimo i tako, tako i kotiramo. Što se tiče mladih uzrasta na koje smo bacili akcenat, pa više smo nego solidni. Više smo nego solidni. Mislim da smo u Hrvatskoj na nekim ekipnim takmičenjima pa dođemo do trećeg, četvrtog mjesta. Mara, za što se ti sada pripremaš? Koje je tvoje sljedeće natjecanje? Ja se pripremam da se mogu boriti, da pokušam biti što bolje u hrvanju. Ne želim gubiti i došla sam, upisala sam se s razlogom. Cilj mi je da se zabavim i da mi bude zabavno. I da bude koja medalja, je li tako? Da. To je ono ipak najglavnije. Vidiš se i dalje u nekakvoj budućnosti u hrvanju, jel bi voljela biti u tom sportu dugo? Da, jako dugo. Saša, čuli smo evo i ti si par godina u hrvanju, da nam spomeneš možda neki tvoj najznačajniji rezultat, odnosno gdje si najviše dao, gdje si se najviše trudio? Moj najbolji rezultat, ili koji će mi uvijek u sjećanju biti, je moja prva medalja u Poreču. To sam uspio doći prvi i to ću uvijek, to će mi uvijek biti u glavi, zato što to me potjecalo da osvajam još bolja mjesta i da osvajam još više turnira. Za što se sada pripremaš? Koje je tvoje sljedeće natjecanje? Moje sljedeće natjecanje koje bi se baš trebao pripremati je prvenstvo Hrvatske na koje ćemo ići, jer to je jedno od, barem po meni, jačih turnira i to se baš treba dati sve od sebe. Dario, za što se ti pripremaš i kakva su ti očekivanja? Ja se isto jako pripremam za prvenstvo Hrvatske, ali isto se tako pripremam i za Češku. Vjeruješ da će to otići, jel tako? Evo, trener će nam poslije reći, vjerujemo da će se otići u Češku. Što to znači jako se pripremaš, koliko puta dnevno treniraš, kako protječu tvoji treninzi? Pa često treniram 3 puta tjedno, mm-hmm. ali nekad imamo četvrtkom i utorkom treninge. Ako su natjecanja, jel tako, da. Onda se to malo pojača. Ja vam želim svima da vam se ostvari to što ste si sami poželjeli. Naravno, ako je koje odličije, onda još i bolje. Ali prvenstveno da je sve to u jednom dobrom štimungu i dobroj zabavi. Evo, hvala vam lijepo djecu na ovom gostovanju. Još ću malo nastaviti sa trenerom. Dakle, bliži se i Češka. Ne znamo hoće li se održati. Što će se u Češkoj konkretno, što se treba dogoditi? Kakva su vaša očekivanja? Češka ostrava. Grand Prix za djecu, starije, mlađe i kadete. Trebalo bi krenuti u petak da se vratimo u nedjelju. Ne znam da li ćemo ići. Ne znam da li ćemo ići. Vidjet ćemo se, dogovorit ćemo se sa roditeljima. Ko bi išao, ko ne bi. Ja ne bi da inzistiram. Vidjet ćemo na kraju krajeva s organizatorom da li ima slučajeva ove trenutne korona koja je aktuelna. Od toga nam zavisi dosta. Već je jedan turnir koji smo trebali biti sada u subotu. Koprivnica, Zlatni Pjetar, odgođen upravo iz toga razloga. Tako da nismo išli. A cilj nam je prije prvenstva Hrvatske da obiđemo 4-5 turnira. Da djeca imaju, kako se zove, turnire za sebe i hrvanja i borbi. Sad koliko ćemo to moći realizirati, to samo zavisi od trenutne situacije na koronavirus. Ništa više. Mi smo spremni. Kada govorimo o dijelu uprave i onoga što se uvijek nekako namačuje, a čega nikad nije dosta, čuli smo da se ovaj klub proteže naravno sukladno mogućnostima. Hrvački klub sa jako dugom tradicijom. Vjerujem da je i u tom segmentu financija sve dosta dobro posloženo kako bi se uspjeli održavati nekakvi prioriteti. Dobivamo stalnu potporu sportske zajednice i mislim da tu nema poteškoća i da se ne bi trebali žaliti i buniti. Kažem, obzirom čim možemo servisirati 30 putovanja, financije su stabilne. Kada govorimo o nekakvim sparinzima, onda ćemo sa time i zaključiti. Imate li u Istri nekakve klubove sa kojima možete održavati nekakve sparinge? Koliko često ih prakticirate i idete li uopće na njih? Idemo. Tradicionalno Hrvatski klub Poreč. Nema masovnost kao mi, ali su kvalitetni. Kvalitetom smo tu negdje. Otvorio se novi hrvatski klub Buje u Bujama i Rovinj.
Hrvački klub Rovinj. Tako da sad ćemo, mislim, organizovati županijsko takmičenje. Po kalendaru nam pada idući tjedan. Tako da vidjet ćemo da to organizujemo. Ne organizujemo zajedničke treninge iz razloga kako se zove, ne znam nije zašto da vam kažem iskreno. Sve nešto sad ćemo, ali nikako da se dogovorimo. Evo, možda nas je neko vjerujem da su nas i čuli, pa da će se neka, da, i taj dio riješiti. Evo, ovako za kraj, ko hoće ili Mario ili Nešo, molim vas da pozovete i gledatelje. Do svibnja još ima vremena, mogu se pripremiti, vjerujem, uživati u dobrom Hrvanju. Svakako, očekujemo roditelje naših članova, očekujemo sve one zainteresirane koji su svaki vikend u dvorani, koji dolaze na sva sportska natjecanja i naravno prijatelje i obitelji. Evo, toliko. Hvala vam. 35. Doći ćemo vas podržati. Svakako da. Do svibnja još ima vremena, imat ćemo i prilike promovirati kroz naš medij. Da. Hvala vam lijepo na ovom nešto kraćem gostovanju. Želim vam puno uspjeha u vašem radu. Pokazali ste i rekli o kakvim se zaista vrijednim rezultatima radi. Hvala vam lijepo. Hvala i vama, dragi gledatelji, na pozornosti. U nešto kraćem izdanju Zapadne strane stigli smo i do kraja. Ostavljamo vas uz našu tradicionalnu aktualnu kroniku, a onda opet sport. Naravno, kolega Goran Rojnić i emisija o nogometu u Istri, Korner. Ostanite i dalje sa nama i uživajte. Doviđenja.